Tamaglio, ili gori, ili ga kuga mori, niti gori, niti ga kuga mori, već moj jaran. E, Nina, pa zašto je Nina? Zašto me ignoriraš? Pa zašto me ne voliš? Ah, dječače sjetni, što uzdišući ime nepoznate djeve izgovaraš, što se po toj tvojoj ludoj glavi mota? Slutim da su ljubavni adi u pitanju, ili te neko na fejsu ignorira. A šta je tebi, jesu dobro? A šta je meni, na satu prelijepoga bosanskoga nam jezika Ivu Andrića čita smo, pisa našeg vrlu, što mnoge mudre riječi iz pera i sjeve, a da računala nije imao. A da ti meni reci o tvog Andrića mučila ljubav, stari moj, meni se čini da mi nema pomoći. Ah, ljubav zboriš. Emina, ah, Emina, ljubav se zove tvojim imenom, Emina, ali ona me uopće ne primjećuje, ona ne zna da ja postojim. Čovječe, i sad sam ja čudan jer mi se svidio Ivo Andrić. Ti si taj koji je malo, umjesto što tu stojiš i bez veze uzdišeš, pokaži curi da ti se sviđa. Ama, bolan, sve sam pokušao. Slao sam joj poruke na mobitel džaba, poslao sam joj zahtjev za prijateljstvo na fejsu. I šta sam od toga dobio? Ignor! Zadnji džeparat dao sam za oglas u malim novinama gdje sam napisao svoja sjećanja. I znaš šta, sad mi se cijela škola smije. Pa ču, iskoristio sam sva moguća, a i nemoguća čuda moderne tehnologije, ali opet ništa. Pa ču, ja mislim da ti ne mogu pomoći, nemam ideja. I onako, oprosti me, moram čitati i Andrića. Čitati, čitati, pa ko je još vidio hajra čitanja? Pa ja sam pročitao i Andrića, i Dizdara, pa i Nuru Bazdu. I evo, vidite li me kako sam završio? Odustajem od svega. I ja idem kući. Stvarno? Ej, pa to je dramička harmonika. Da, ti si je već pročitala? Da, i stvarno super. Kakav dječak! On u stvari čita knjige. Izvoli. Hvala, pravi iz kavalija. Hvala te mi. Da li si mi pozmet? Nisam te viđala u školu. Pa, nismo ih primjećivali, da. Koje bi mi knjige preporučila da čitam? Pa, moraš pročitati kama svoje. I eto, dragi moji, vidjeli ste kako se priča završila i kako se magla iznad travnika digla. I zapamtite, ništa na ovome svijetu ne može zamijeti živ. A pogotovo pročitanu knjigu. Tako je bilo, tako će uvijek biti.